Poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege, evo ja želim isto govoriti o problemu Sisačke rafinerije. To je problem koji se ne pojavlja prvi puta, već ne znam po koji puta da se u rafineriji smanjuje broj radnih mjesta i da se sve svodi prema tome da se Sisačka rafinerija zatvori. Ja dolazim iz Sisačko-moslavačke županije, svojevremeno sam bio tamo i pročelnik i dožupan, jako dobro poznajem situaciju u županiji, jedna od najvećih županija, ali ljudi moji, jedna od najsiromašnijih županija. Prošli tjedan sam govorio o Petrokemiji Kutina, gdje se isto dešavaju nečisti poslovi, jedan od najvećih industrijskih pogona. Danas je na redu industrijski pogon rafinerija Sisak, grad koji je uvijek stajao na braniku Hrvatske i za vrijeme Turaka i za vrijeme Domovinskog rata. Ostao je bez željezare, bez mnogih obrtničkih mjesta, bez mnogih manjih firmi, sada bi trebao ostati kako sve izgleda i bez rafinerije. U priopćenju INA-e se govori da će se zatvaranje FCC postrojenja ugasiti maksimalno 40 mjesta, a onda na dnu se kaže ako unatoč nastojanjima ne uspijemo preraspodijeliti radnike unutar kompanije, oni će biti zbrinuti i dobiti otpremninu. Znači također će dobiti otkaz i koliko god se ovo pokuša zamotati u celofan i staviti jedna lijepa mašna, ovdje se ipak radi o uništavanju grada Siska, grada koji je postao spavaonica onih koji rade u Zagrebu, koji imaju sreće, ili koji još možda spavaju u Sisku, a uskoro će spavati ili u Njemačkoj, ili u Irskoj, ili u nekoj drugoj zemlji gdje će naći red i gdje će pokušati naći svoje mjesto pod suncem da žive. Čak i oni koji rade u rafineriji razmišljaju o tome da odu iz Siska, iz rafinerije, jer je postalo toliko nesigurno da su zabrinuti za svoje obitelji. Kolega Grmoja je ovdje rekao važnost rafinerije, njezin geostrateški položaj. Jednostavno, ne postoji dobar razlog zbog kojeg bi se zatvorila rafinerija Sisak. Mene zabrinjava što i lokalne, ali i županijske vlasti su imale jedan mlaki stav prema tome što se dešavao u rafineriji Sisak. A u rafineriji Sisak je čak i čelnik sindikata dobio otkaz, što već dugo nisam čuo u Republici Hrvatskoj. Znači da sve ono što se smjera sa rafinerijom Sisak je nečisti posao koji se dešava ne samo u Sisku, nego diljem cijele Republike Hrvatske. Ja zato apeliram na predsjednika Vlade, na one koji imaju parlamentarnu većinu ovdje, među prvima na Hrvatsku demokratsku zajednicu, ali na sve nas da ne razmišljamo samo o čistoj dobiti, o onim friziranim izvješćima, nego da razmišljamo o tim ljudima koji još uvijek žive u tom Sisku i u tom kraju koji je postao toliko siromašan da svaki i manji potres dovodi do toga da ćemo dobiti jedan golemi prostor bez ljudi, bez hrvatskih građana i ne znam tko će ovdje živjeti i tko će plaćati i taj PDV koji, evo, gospodin Bunjac je predlagao 1% smanjenje, trebalo bi ga smanjiti i više, i uputiti ga na lokalnu razinu, jer nažalost država ubire jako puno novca, a jako malo se brine i o imovini Republike Hrvatske, pogotovo o ovom preostalom dijelu industrije koju imamo, a koja je praktički iščezla u Hrvatskoj, tako i o građanima i o sudbinama radnika, njihove djece i onih koji bi trebali ostati ovdje u Hrvatskoj. Hvala lijepo.